Danas, 25. rujna, dan je Istarske županije. Tim povodom u Pazinu je održana svečana sjednica Županijske skupštine, na kojoj su, pored vijećnika, prisustvovali brojni uzvanici, među njima i predsjednik Republike Zoran Milanović. Svečana sjednica Županijske skupštine održava se svake godine 25. rujna u spomen na čuvene pazinske odluke iz 1943. kada je Narodno-oslobodilački odbor za Istru proglasio sjedinjenje sa maticom domovinom. Prije svečane sjednice položeni su vijenci u Parku narodnih heroja. Osim sjećanja na te prijelomne dane od prije 81. godine, na svečanoj je sjednici bilo riječi i o aktualnim temama, pa je tako predsjednik Milanović podržao stav da se prolaz kroz tunel Učku ne naplaćuje. Pelješki most, besplatan. Besplatan naravno za korisnike, račun na kraju uvijek netko plaća. Tunel Sveti Ilija, besplatan. Krčki most, neka Titov most kad je otvoren, besplatan. Prema tome, neka gospode razmisle zašto simbolički na današnji dan, o tome govorim na današnji dan, na dan donošenja odluke o prisajedinjenju, odnosno ne prisajedinjenju, to je jedan drugi izraz, o spajanju Istre sa svojom maticom zemljom, zašto to danas ne bi bila tema? Zašto se kroz taj tunel ne bi prolazilo besplatno, a koncesionar će ovakve onak trljati ruke, njima je uvijek dobro. Nakon svečane sjednice novinari su od istarskog župana tražili da prokomentira Milanovićev stav. Evo što je izjavio. Dakle, ja bih bio najsretniji da u čitavoj Hrvatskoj poput Njemačke se autoputevi, dakle autoceste uopće ne naplaćaju. Kad govorimo o istarskom ipsilonu, onda treba imati jednaku mjeru, jednak tlakat prema drugim autocestama. Dakle, to je najlakše izračunati po cijeni koštanja kilometra autoceste. I tada će biti sve jasno. Dakle, kao što je bila politička odluka da se izgradi druga cijev tunela, da se tunel spoji sa Matuljima i da se prošire dva vijadukta u Istri, a to je dakle vijadukt na Limu i na Mirni, to je bila politička odluka. I ovo će biti politička odluka vlade. Ukoliko se smanji cijena cestarine, taj novac će se morati onda alimentirati iz državnog proračuna, kao što je to i sad u pitanju. Na samoj sjednici prikazan je 10-minutni video sa najznačajnijim županijskim projektima, a za što je župan ustvrdio da zorno dočarava što je sve realizirano u protekle 3 godine, te je dodao da smo svjedoci najvećeg investicijskog ciklusa Istarske županije od njezinog osnutka od prije 31 godine.